kraj malih ekrana upravo čujete i vidjeli ste fanfariste Duhačkog orkestra Hrvatske vojske, predsjednik Republike, vrhovni zapovjednik s ministrom obrane, već je u terenskom vozilu. Zastava predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika oružanih snaga dignuta na jarbol. Prijavak. Gospodine vrhovniče, postrojbe za mimohod pripremljeni su za pregled. Prijavak predao stožerni general Janko Bobetko. Evo ovog trenutka je načelnik stožera Hrvatske vojske, prekjučer promaknuti stožerni general Janko Bobetko, predao prijavak i izvijestio predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika da su svi, dakle pješački, motomehanizirani i mornarički postroji pripravni za pregled. Prizor što ga okupljeno i razdragano raspoloženo mnoštvo na Jarunu prati izravno, a gledateljstvo uz male ekrane ovoga trenutka posredstvom kamere Hrvatske televizije je obvezni dio vojnoga ceremonijala u svim ovakvim prilikama. Jedino u takvim prilikama drugdje nema sinjskih vitezova alkara, možda nema tolike slikovitosti, toliko svečanog duha u svakome od ljudi koji sudjeluju u današnjoj svečanosti. Predsjednik Republike, vrhovni zapovjednik, upravo odzdravlja sinjskim alkarima, konjanicima, koji će možda biti vrlo brzo uzor ili čak pripadnici buduće predsjedničke konjaničke garde, tu su povijesne postrojbe. Dakle, to je službeni pregled predstavničkih postroja svih vidova i rodova hrvatskih oružanih snaga, koje ćemo za nekoliko minuta vidjeti u svečanom mimohodu. S jedne strane stav pozor, počast i pozdrav vrhovnom zapovjedniku i predsjedniku Republike, zastave. S druge strane pljesak razdraganog, mnogobrojnog okupljenog građanstva ovdje na Jarunu. Dopustite nam da i vama kraj vaših malih ekrana, a i nama ovdje svima i gostima na svečanoj tribini kažemo da se predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman oči u oči susreće s prokušanim ratnicima sa svih bojišta Hrvatske obrambene bojišnice, s dočasnicima i časnicima stasalim i izraslim u surovoj školi Domovinskog rata, s vojnicima i mornarima ročnoga sastava, s veteranima specijalne temeljne policije i Ministarstva unutarnjih poslova. U ovim trenucima svi zajedno, i vi uz televizijske ekrane i mi ovdje na Jarunu i svečana tribina, svi zajednički dijelimo raspoloženje, radost, usit i ponos. Prvi puta predsjednik slobodne, neovisne, demokratske Hrvatske, vrhovni zapovjednik njenih oružanih snaga, vrši pregled predstavničkih podešalona i ešalona.
Najveći dio svih ovih iskusnih i prekaljenih vojnika pristigao je na ovu svečanost ravno s položaja, s prve bojišne crte, sa granica, iz vojarni, učilišta, nastavnih središta za obuku sa svih strana Hrvatske. Dok predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga obavlja pregled postrojbi za svečani mimohod, pred svečanu tribinu upravo stiže jedna prelijepa, šarolika povorka. To su mažoretkinje iz Zagreba, iz Varaždina, iz Vrbovca, u pratnji duhačkih orkestara iz Karlovca, Lovrana i Vrbovca. Hvala na pljesku, treba ih obodriti. Oni ovog trenutka stižu pred svečanu tribinu. Evo, gledatelji televizije vide to sada u jednom bližem kadru, kako bismo rekli. Nekoliko trenutaka uživajmo u skladnim pokretima, ljepoti, izgledu, ritmu. Svega ovoga što će nam pokazati ove ljubke, mlade djevojke. Dobro smo. Na svojim malim ekranima ovog trenutka vidite ponton nasuprot svečane tribine i postroj duhačkog orkestra Hrvatske vojske u svečanim odorama. Evo ovo je sada švenk televizijskih kamera po svečanoj tribini. Dakle, podsjetimo, za svo to vrijeme predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga obavlja pregled pješačkih i motomehaniziranih postroja za predstojeći svečani mimohod. Dok orkestri u raznovojnim odorama izvode svi zajednički ovu zgodnu poletnu koračnicu, prateći mažoretkinje, dopustite mi, evo da vas letimice samo upoznam, gledajući s ove desne strane, kako sada pokazuju televizijske kamere. Gosti su sudstvo Hrvatske, Ministarstvo unutarnjih poslova, župani, dio Sabora. Ovdje vidite predstavnike Oružanih snaga. Središnji dio zauzima Sabor. A s lijeve strane
je diplomatski zbor, vojni zaslanici i veleposlanici akreditirani u Hrvatskoj. Mnogobrojni gosti iz zemlje i iz inozemstva došli su da se pridruže i da nam čestitaju, da čestitaju nama, da čestitaju Hrvatskoj, njenu 5. obljetnicu državnosti, slobode, neovisnosti i demokracije. Dopustite mi da za vas uz televizijske ekrane, da za okupljeno građanstvo na Jarunu, za naše goste na svečanoj tribini, podsjetim samo na neke trenutke. Evo, ponovno vidimo predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika u pratnji ministra obrane. On je upravo u pregledu motomehaniziranog ešalona, ili bismo rekli postroja oružanih snaga. Dakle, dok se ovaj slikoviti prizor mažoretkinja i orkestar odvija pred svečanom tribinom, kažemo od one slikovite smotre Zbora Narodne garde 28. svibnja 1991. što je, sjetimo se, svi zajedno izazvala šok, potpuno iznenađenje, ne samo na neprijateljskoj strani. Od tečaja prvog redarstvenika, prvih borbenih iskustava i sudara kad su maske konačno pale, preko nasrtaja Jugoarmije, tragedije Vukovara, zaustavljanja velikosrpskog prodora, međunarodnih oklijevanja, mlakih intervencije Ujedinjenih naroda na početku, tjesnaca oružanog otpora i borbe sred svih onih Scila i Harinda, međunarodne službene politike i političko-gospodarsko-vojnih ucjena i pritisaka u sjeni, taj Zbor Narodne garde, stvoren pod plaštem i potekao od policijskih postrojba Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske, izrastao je u općem nevjerojatnom naporu i žrtvovanju svih potencijala zemlje i naroda, svih građana kojima je Hrvatska jedina domovina, i uz pomoć našeg iseljeništva, veliku pomoć, u Hrvatsku vojsku i oružane snage, koji su svoju 4. obljetnicu najdostojnije obilježili vojnički sjajno izvedenim oslobađanjem zapadne Slavonije, smanjivši privremeno okupirano područje Hrvatske na otprilike 17% njene ukupne površine. Evo, mi ovdje na Jarunu pridružujemo se pozdravima i pljesku, a vi uz televizijske prijemnike vidite sada lijepo povratak predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika u odori koju smo vidjeli prekjučer prvi puta u pratnji počasne gardijske eskorte prema svečanoj tribini, do koje će stići doslovce za nekoliko trenutaka. Svečana tribina na nogama. Ovog trenutka cijeli Jarun, sve ove desetine tisuća ljudi pozdravljaju pljeskom predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Hrvatske, koji se uspinje prema svečanoj loži. Riesa Silla che di
U svečanoj loži uz predsjednika Republike vrhovnog zapovjednika vidite najviše dužnosnike Republike Hrvatske. Sretna bila, mila kano sinam slavna, milo sinam ti jedina. Silu gubi, sinje more, svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi. Sunce greje, dok mu hraše bura vije, dok mu mrtve gropak krije, dok mu živo srce bije. Prvakinja opere Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, Ivanka Boljkovac, otpjevala je hrvatsku himnu. Pozivam da minutom šutnje odamo počast svima onima koji su živjeli, patili, umirali i ginuli za slobodnu Hrvatsku državu. Neka im je vječna slava. Gospodine vrhovniče, molim za dopuštenje za pokret mimohoda. Neka mimohod krene. Na zapovjed. Načelnik stožera Hrvatske vojske, stožerni general Janko Bavetko, u pratnji zapovjednika mimohoda dobio je dopuštenje predsjednika Republike i vrhovnika da mimohod može početi. Zapovjednik mimohoda vraća se od svečane tribine prema čelu postroja. 3 MiG-a 21 bis upravo nadlijeću
u mlazevima crveno, bijelo, plave boje. To su migovi, rekli smo, ratnog zrakoplovstva kojima zapovjeda zrakoplovni brigadir Ilija Maričić. Duhački orkestri Hrvatske vojske i Hrvatske ratne mornarice u svečanim odorama. Prvim su taktovima čučete, jedne od omiljenih hrvatskih koračnica, također rođene u domoljubnom zanosu i dramatičnim vihorima Domovinskog rata, najavili početak današnjega prvoga i zato možda najsvečanijega mimohoda Oružanih snaga Republike Hrvatske. Uz taktove koračnice, svečane tribini, približava se, uskoro će najeći pored nje, dok orkestri intoniraju koračnicu Mi smo garda Hrvatska. Dakle, najeći će vozilo u kome snjegonoša gardist u bijeloj počasnoj odori nosi državnu zastavu Republike Hrvatske. Svi zajedno svjedoci smo uistinu izuzetno svečanog prizora. Počinje prvi svečani mimohod Oružanih snaga Republike Hrvatske. Evo gardista stjegonoše sa državnom zastavom Republike Hrvatske, a uz njega su u ovom vozilu kao počasna pratnja hrvatskome stijegu 5 časnika hrvatskog pješaštva, ratne mornarice, domobranstva, ratnog zrakoplovstva i Ministarstva unutarnjih poslova. Evo uz svečanu tribinu prolazi vozilo sa zapovjedništvom mimohoda. Zapovjednik mimohoda, general bojnik Ivan Basarac, zapovjednik Zagrebačkog zbornog područja, pozdravlja predsjednik Republike, vrhovnog zapovjednika, sve dužnosnike i goste. Uz njega su zrakoplovni general Josip Čuletić, zapovjednik zrakoplovnog ešalona, kojima predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik pozdravlja. Evo generala zrakoplovstva. Uz njega su brigadir Obradović, zapovjednik pješadijskog ešalona, i kapetan bojna broda Urlić, zapovjednik mornaričkog ešalona. Dakle, zapovjedništvo svečanoga mimohoda. U ovom prvom mimohodu, njegov čelni dio, su takozvane povijesne postrojbe, živi ulomci stoljetne burne prošlosti Hrvatske,
u živopisnim odorama što bojama, uresima, zlatom i srebrom, raskošnom opremom i starinskim oružjem, simbolima i dostojanstvenom ljepotom riječiti od svega podsjećaju i govore o ratničkoj slavi, pobjedama, pomorskoj, konjaničkoj, pandurskoj, viteškoj, preporodne povijesti i tradiciji Hrvata, stoljećima ludo hrabrih, ponosnih i prkosnih moreplovaca, jahača, posadnika, grencera, linijaša. Momci sinjskih alkara. Podsjećanje da i danas kronike, leksikografija i vojna znanost ubrajaju Hrvate među najsmionije, najbolje gorde ratnike Europe, strašne u bitkama, vjerne prisezi, zastavi i domovine. Sinjski alkari. Podsjećanje na 1715. zajedno sa svojim momcima i na vreme kad su Sinjani uz pomoć čudotvorne gospe Sinjske odbili velik i brojčano daleko premoćni osmanski napad na grad. Narod Cetinske krajine, gajeći vitešku tradiciju, hrabrosti, rodoljublja i čovječnosti, već 280 godina održava vitešku igru Sinjsku alku, koja se trči na alkarskom trkalištu ispod stare Sinjske tvrđave. Starinska zastava i vitezovi alkari u svojim prekrasnim odorama sa starinskim oružjem, kopljima oborenim na pozdrav predsjedniku Republike i vrhovniku oružanih snaga. Alka je za Hrvate ponos, čast, prestiž i prkos. Unutarnja duhovna snaga hrvatskog naroda, dio njegovih korijena, svjedočanstvo njegova trajanja, kulturni spomenik i rekli bismo svehrvatska oda slobodi. Ovo je Alej Čauš, Zorica, koji posljednji prolazi pokraj svečane tribine. Predstavnici Bokeljske mornarice upravo nailaze pokraj počasne tribine. To je hrvatska bratovština Bokeljska mornarica 809 koja slijedi tradicije drevne bratovštine bokeljskih pomoraca. Smatra se najstarijom do naših dana poznatom organizacijom pomoraca po tradiciji čak od 809. godine. Zastava na pozdrav, sablja admirala na pozdrav. Bokeljska mornarica je pomorska staleška udruga s pisanim statutom iz 1463. godine, a pripadali su je bokeljski brodovlasnici, kapetani i mornari. U ovom prekrasnom prizoru sada slijede viteška kompanija Korčula. Kompanija je jedna od najstarijih hrvatskih vojnih postrojbi. Spominje se u Korčulanskom statutu iz godine 1214. Branila je Blato i otok Korčulu od gusara i stranih osvajača. Vježbajući mačevima da bi usavršili borbenu vještinu i podigli borbeni moral, stvorili su viteški ples odboja, koji danas izvodi viteško udruženje kompanija iz Blata na Korčuli. Pokraj tribine proći će vitezovi branitelji Siska, hajduci Poljičke republike, autonomne općine koja je u sklopu Hrvatske države postojala već u 11. stoljeću. Nastupa Moreška iz Korčule, simbol borbe dobra protiv zla, jedna od najstarijih viteških udruga. Varaždinska građanska garda i krapinski lirci, koji su upravo ovog trenutka pred predsjednikom. Kamere su sada pokazale hajduke Poljičke republike.
Odmah iza ovih živopisno odjevenih postroja nailaze hrvatski domobrani. Pripadnici postrojbi Nezavisne države Hrvatske u razdoblju Drugog svjetskog rata i časni ljudi bili su regularne vojne postrojbe hrvatskog naroda u borbi za njegovu državu, nezavisnost i slobodu. Iza njih hrvatski partizani koji pripadaju jednom od najjačih i prvih antifašističkih pokreta u Europi i razdoblju Drugog svjetskog rata, Zemaljskom antifašističkom vijeću narodnog oslobođenja Hrvatske. Borba hrvatskih partizana protiv fašizma jedno je od najčasnijih razdoblja u dugim stoljećima borbe hrvatskog naroda za slobodu. Kraj tribine prolaze različite postrojbe i sastavi sudionika Domovinskog rata. 1991. godina označava prekretnicu, početak i kraj 900-ljetne borbe hrvatskog naroda za svoju slobodu. U ovom mimohodu sudjeluju oni koji su stvarali demokratsku hrvatsku državu i modernu hrvatsku vojsku. Od prvih redarstvenika, dragovoljaca Domovinskog rata, do Zbora narodne garde i svih onih koji su se u domovini i svijetu pridružili borbi za demokraciju i uspostavu hrvatske države. U ovaj stroj koji danas ponosno prolazi ispred svečane tribine predsjednika Republike, vrhovnika, ispred gostiju i svih nas ovdje i vas utkani su mnogi životi, mnogi sinovi nadanja mnogobrojnih majki, supruga, djece, invalida Domovinskog rata, svih građana Hrvatske i svih Hrvata diljem svijeta. Dobrovoljci, dragovoljci, veterani, svi kojima je dobro domovine bilo iznad svega i svi oni koji nisu imali ništa osim vlastita života, strepnje i ljubavi za svoj dom. Izborili su ono o čemu su stoljećima sanjale generacije hrvatskih domoljuba. Slobodnu, demokratsku, nezavisnu hrvatsku državu. Evo na Jarunu, ispred svečane tribine, ispred desetaka tisuća okupljenih građana, gostiju, dužnosnika, predstavnika oružanih snaga, upravo su prošle u jednom šarolikom, živopisnom postroju, rekli bismo postroju nužne i opće pomirbe Hrvata, povijesne postrojbe, a sada se svečanoj tribini približava mali postroj pripadnika oružanih snaga Republike Hrvatske koji nosi ratne zastave, stjegove proslavljene u Domovinskome ratu.
Evo i pljesak gledateljstva i gostiju pridružio se trenutku kad su ratni stjegovi pozdravili predsjednika Republike i zapovjednika, vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga, koji zajedno sa načelnikom stožera Hrvatske vojske, ministrom obrane, odzdravlja. Kraj svečane tribine prolazi vod ešalon počasne vojne koji vodi 39-godišnji pukovnik Jozo Miličević, inženjer koji je do 1990. radio u industriji, a onda kao dragovoljac, redarstvenik, 1991. ušao u zbor Narodne garde. Ovi stasiti momci čvrsta koraka u slikovitim odorama pripadnici su prvoga hrvatskoga gardijskoga zbora. Na čelu časničkoga podešalona je mladi pukovnik Zlatko Rogulj, vojnik od zanata s akademskim obrazovanjem, raniji zapovjednik bojne u 4. brigadi, načelnik stožera 126. brigade, zapovjednik 16. domobranske pukovnije, djelatni časnik zapovjedništva zbornog područja Gospić. Iza njega ovaj dio pješačkog postroja simbolički predstavlja zapovjedni kadar časnika Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova koji su svoje vojničke i ljudske ispite polagali na ratištima, a stečeno borbeno iskustvo dopunjavali teorijom vojnih vještina u Hrvatskom vojnom učilištu Petar Zrinski, po temeljnom načelu ne samo naprijed, već uvijek za mnom. Iza njih stožerni vodnik Ivica Solin stupa na čelu dočasničkoga ešalona, podešalona Oružanih snaga. Kao i časnički, taj je dio pješačkoga postroja današnjega mimohoda sastavljen od predstavnika kopnene vojske, ratne mornarice, ratnog zrakoplovstva i Ministarstva unutarnjih poslova s dočasničkim oznakama. Pripadnici kopnenih snaga koje razlikujete po odori, polaznici su i djelatnici dočasničke škole, a tu su vojnu izobrazbu već završili dočasnici iz mornarice i zrakoplovstva. Profesionalci koji su upravo prošli pre tribine su ona temeljna veza i sprega između vojnika i časnika, odnosno zapovjednika. Sada nastupaju podešaloni gardijskih brigada Hrvatske vojske. Prvim podešalonom zapovjeda pukovnik Marko Leko, raniji građevinski tehničar, pričuvni hrvatski redarstvenik. Poslije školovanja prve generacije časnika u vojnom učilištu brani Zadarsko zaleđe. Ustrojava desantne postrojbe, a u akciji Bljesak izvršava svoju zadaću ne izgubivši ni jednog čovjeka. 7 gardijskih brigada čine jezgru profesionalnog dijela Hrvatske vojske. Tigrove, proslavljenu prvu gardijsku koja je stvarana od antiterorističke policijske jedinice Lučko i dobrovoljaca, prošla sva bojište, dala najviše poginulih i ranjenih, slijedili su isto tako ratnom slavom ovjenčani Gromovi, druga gardijska sa Banovine, Siske i Posavine, Slavonci treće, pripadnici 4. gardijske. Drugi gardijski podešalon predvodio je bojnik Zvonko Hasanović. Tu su pripadnici 5. gardijske, 7., 9. i pripadnici 81. gardijske. Veteran bojne Zrinski, sada zapovjednik Padobranske 3. bojne gardijskoga zdruga 1. hrvatskoga gardijskoga zbora, bojnik Ante Filipović, Đakovčanin inače, na čelu je Padobranskog podešalona. To su vojnici kao i svugdje u svijetu slove kao elita vojske, školovana i osposobljena za najširi raspon vojničkih vještina i zadaća. Sada drugi gardijski podešalon. A iza njega domobranski podešalon s bojnikom Stjepanom Grgacom na čelu,
koji predstavlja onaj dio oružanih snaga koji je na neki način najstariji i najdulji oblik hrvatske tradicije obrane zemlje i vlastitoga opstanka kroz povijest. Domobranstvo oružanih snaga Republike Hrvatske uskrsnulo i steklo borbom svoje časno mjesto u Domovinskom ratu. Evo u ovom trenutku postroj od 6 helikoptera Mi-8 pod zapovjedništvom pukovnika Vlade Bagarića koji nadlijeću pješaštvo. Istodobno sa nadlijetanjem helikoptera koji su izazvali usip okupljenog mnoštva ovdje na Jarunu, zanimanje predsjednika i vrhovnog zapovjednika, kraj svečane tribine upravo prolazi podešelon Hrvatske ratne mornarice, koji svojim bojama izgledom živo podsjeća na ratnu i vojno-pomorsku povijest Hrvata, tradiciju plovljenja, brodarenja, brodogradnje i vjekovne vezanosti Hrvata za Jadran, Mediteran i svjetska mora. Ovu postrojbu mimohoda predvodi kapetan korvete Boris Grbin, Karlovčanin, veteran Domovinskog rata. Dok pratimo ove slikovite i skladne redove podešelona Hrvatske ratne mornarice, kažemo da ona danas, poslije 4 godine borbi, obnove i izgradnje, raspolaže s 40 ratnih i pomoćnih brodova, raketno-topničkim obalnim snagama i sustavima, mornaričko-desantnim pješaštvom, diverzantima, sustava motrenja i obavješćivanja. Mornare slijedi zrakoplovni podešalon. Prvi stupa pukovnik Vladimir Đurković, pilot dozvučnih borbenih i transportnih zrakoplova. Boreći se od prvih dana na bojištima Slavonije, Dalmacije i na svim drugim oslobađanjima zračnih luka, zrakoplovstvo i protuzračna obrana oslobađaju zrakoplovne baze, uspostavlja se logistika, ustanove, nastavna središta. Predsjednik Republike i vrhovnog zapovjednika pozdravljaju pripadnici podešelona Ministarstva unutarnjih poslova, na čijem čelu su pripadnici specijalne policije, junaci kojima pripada posebna zahvalnost i poseban dio našeg ponosa, koje strani stručnjaci smatraju najosposobljenijim i najboljim dijelom hrvatskih oružanih snaga i za koje rat protiv terorizma traje i sada. Hrvatska policija je valjda jedina u modernoj povijesti Europe koja je bila jezgra buduće vojske. Uz specijalnu tu su prošli i pripadnici temeljne policije u plavim odorama. A upravo sada prolaze pripadnici vojne policije Hrvatske vojske koje vodi vojnik Vinko Barbarić, nastali iz 66. bataljuna vojne policije, koja danas objedinjuje opću, prometnu, kriminalističku vojnu policiju i snage za protudiverzantsku borbu i koja se školuje po suvremenim vojno-policijskim standardima na bogatom ratnom iskustvu. Naravno, tijekom Domovinskog rata vojna policija, pored uspješnog izvršavanja vojno-policijskih zadaća, aktivno je sudjelovala i u svim borbenim djelovanjima diljem Republike Hrvatske. Za nekoliko trenutaka na Jarunskom jezeru pojavit će se i pred okupljenim mnoštvom, pred počasnom svečanom tribinom i ložom u kojoj je predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik oružanih snaga u pratnji najviših dužnosnika Republike proći i mornarički takozvani ešalon na vodi.
Dakle, ovo je rijetkost i u svijetu. Na jednom mjestu pojavljuju se svi vidovi i svi rodovi oružanih snaga. Ešalon na vodi predvode dva policijska glisera, Ministarstva unutarnjih poslova. Za službu na moru, rijekama i jezerima. Iza njih slijede 4 desantna čamca s pomorskim diverzantima. Oduševljeni pljesak i povici mnoštva prate mimohod dijela ešalona na vodi, dakle policijske glisere MUP-a, desantne čamce s pomorskim diverzantima, koji su namijenjeni, opremljeni za izvođenje diverzantskih, protudiverzantskih i protuterorističkih djelatnosti u zoni odgovornosti Hrvatske ratne mornarice. A oni svoja djelovanja izvode uništavanju vojnih ciljeva u lukama i na sidrištima, izviđaju po dubini neprijateljsko područje, uništavaju vojne ciljeve u dubini neprijateljskog teritorija, sukladno mjestu izvođenja bojnih djelovanja. Diverzantske snage mogu biti za djelovanje na moru i u zahvatu obalnog ruba i za djelovanje na otocima i na kopnu. U međuvremenu na ovo jezersko poprište, ove nesvakidašnje velike prve svečanosti ovakve vrste, izlaze novi sudionici. To su dva čamca koji prethode jednom amfibijskom prevožnjaku s mornaričko-desantnim pješarstvom. To su hrvatski marinci koji će za koji trenutak složno ustati. Evo, hrvatski marinci pozdravljaju Jarun i svoga vrhovnog zapovjednika, predsjednika Republike i naravno svoga zapovjednika Hrvatske ratne mornarice. To su postrojbe osposobljene i pripremljene za najteže zadatke u priobalju na otocima. Evo dakle, hrvatski marinci izravnali su se sada sa svečanom tribinom i ložom u kojoj ima ozdravlja predsjednik i vrhovni zapovjednik. A iza prevožnjaka plovi na prvi pogled jedno čudno plovilo, to je inženjerijska splav na kojoj za sad vidimo samo zastavu, rasklopna, koja upravo sada rasklapa svoje elemente. Ta je splav namijenjena za prevoženje prekovodenih prepreka srednjih i teških tenkova, samohodnih topničkih oruđa, tegljača i srednjih tenkova šištače mina. Splav je sastavljena od dvije polusplavi, lijeve i desne, koje se rasklapaju kao što vidite ovog trenutka, dužine 1200 centimetara, širine 300. Evo ovog trenutka pojavili su se na splavi pripadnici takozvanog interventnog voda. Djelokrug ili akcioni radijus ove amfibijske splavi je rad od neprekidnih 13 sati. Jer ona dižu sada svoje krakove, oduševljeno mnoštvo pozdravlja pljeskom.
Splav je sada povećala brzinu. Njen zapovjednik sa interventnim vodom pozdravlja svečanu tribinu i vrhovnika. Ovo je bilo, da tako kažemo, začelje ovog ešelona na vodi, ali evo sada jednog iznenađenja. Točno u visini svečane lože, dakle u visini svečane lože izronila je ronilica R2M, to je zapravo dvosjed, diverzantska dvosjedna mokra ronilica sa 2 člana posade koji pozdravljaju svog vrhovnika. Ona je projektirana i izrađena u Hrvatskoj, a ovim diverzantima, pripadnicima Hrvatske ratne mornarice, je vjerojatno danas najugodnije i njima je najmanje vruće. Ova ronilica namijenjena je za izvođenje završnog manevra diverzantskih napada, za protu-diverzantsku i protuterorističku obranu luka, sidrišta. Zanimaće vas da kažemo da se koristi do dubine od 100 metara u djelokrugu od 50 nautičkih milja. Evo, ronilica je još uvijek dijelom na površini, upravo sada mimo ilazi kraj svečane tribine, izazvavši opću pozornost, još se malo vidi, do pozicija za samostalno izvođenje diverzantskih napada. Takva se posebna ronilica može dopremiti napadnom podmornicom, površinskim brodom ili pak kopnenim vozilom. A sada slijedi, poštovani gledatelji, drugi dio današnjega svečanoga mimohoda. U prvom smo vidjeli pješački postroj i podešalone koji su, vjerujem i vas, u vašim domovima i sve nas ovdje na Jarunu, usuđujem se kazati, i predsjednika Republike, vrhovnika i dužnosnike Oružanih snaga i sve visoke goste oduševili skladnim držanjem, odličnim izgledom, dobrim korakom, pokazujući svoje borbeno iskustvo. Iza njih slijedi moto mehanizirani postroj, simbolički prikaz tehnološke i udarne moći hrvatskih oružanih snaga, stupnja suvremenosti, njihove ukupne tehničke opremljenosti. Na čelu zapovjedništva postroja dolazi pred svečanu tribinu brigadir Zvonko Peternel, koji je također, kao većina veterana, počeo u obrani zemlje kao pripadnik MUP-a, kasnije pripadnik Zbora Narodne garde, časnik na različitim dužnostima, koji završava zapovjednu stožernu školu i danas obnaša dužnost zapovjednika 2. gardijske brigade poznatih Gromova, kao što je zapovjednik 1. pješačkog ešelona Jozo Miličević, stožerni brigadir, zapovjednik Tigrova, 1. gardijske. Iza njega slijedi podešelon vojne policije Hrvatske vojske, u kojoj je 12 motocikla, kontrolu prometa, tehničku kurijsku službu, tu su 2 osobna vozila, zatim su 4 terenska vozila u kojima vidite vojne policajce, najbolje, najmodernije naoružane sa službenim psima, i zatim su 2 borbena oklopna vozila. Nailazi podešalon MUP-a, koji vodi samostalni inspektor Zoran Bivičić. Zapovjedno vozilo slijedi 8 motocikla, 4 napred, 4 na kraju postroja, 4 osobna vozila, pa onda 4 kombi vozila za intervencije, prebacivanje ljudstva, 6 terenskih vozila, koja su izvrsno položila ispit u Domovinskom ratu, od početka sve do bljeska,
zatim 2 intervencijska BOV-a, borbena oklopna vozila sa dodatnom opremom, 2 trocijevna borbena oklopna vozila namijenjena protuzračnoj obrani i 2 BOV-a s raketama tipa Maljutka. Po komentarima sa fokusa svečanog mimohoda, ovo je najsnažniji dio motomehaniziranog postroja. Pod ešalon Ministarstva unutarnjih poslova završavaju 2 vatrogasna vozila i ponovno mala eskorta motociklista. Dakle, držanje, ravnanje, skladnost, nimalo u ovom motomehaniziranom postroju ne zaostaju za njihovim kolegama, suborcima iz pješačkoga. Pored svečane tribine prolazi gardijska motorizirana bojna. Pod ešalon koji vodi satnik Stjepan Kulić, tu je 40 teretnih vozila tipa Torpedo, domaće licencne proizvodnje, sa pripadnicima gardijskih brigada, jedno terensko vozilo. Mi ovdje na Jarunu, evo sa neznatnim zakašnjenjem sa svojim podešalonom MUP-a stižu i helikopteri, jedan tipa AB-212 i 2 AB-206 koje vodi zapovjednik Saša Valter. Gardijska motorizirana bojna, dakle pod ešalon, predstavlja onaj dio najbolji, nešto više od trećine snaga u Hrvatskoj vojsci. To su operativno mobilne, profesionalne postrojbe, naoružane moderno za borbu protiv pješaštva, mehaniziranih oklopnih postrojebi za protuzračnu obranu, za uništenje utvrđenih ciljeva. Velik dio oružja koje ovdje vidite, uključujući i raketne sustave, je domaće proizvodnje. Tu su snajperske puške, nekoliko kalibara i vrsta, strojnice, ručni topovi i, kažem, raketni sustav. S ponosom možemo kazati da je domaća proizvodnja dosegla zavidnu razinu u opremanju naših gardijskih postrojbi. Sada nailazi motorizirani pod ešalon veze koji vodi pukovnik Mirko Marinković. Tu su 2 terenska vozila i 2 laka oklopna vozila i 6 teških vozila. To je pod ešalon 11 pokretnih sustava veze kojim su obuhvaćeni po granama radio relejna i telefonsko-telegrafska. Ovim su sustavom pod ešalona veze obuhvaćeni zarobljeni sustavi sredstva domaće proizvodnje, te moderni sustavi i sredstva najpoznatijih svjetskih proizvođača vojne telekomunikacijske opreme. Sada će nam se predstaviti pod ešalon atomsko-biološko-kemijske obrane koji vodi bojnik Mario Sambolec. Tu su poslije zapovjednog vozila 2 laka oklopna vozila Torpedo, 2 autocisterne, laboratorij i vozilo za dekontaminaciju. To su pripadnici 50. bojne ABKO, osposobljene za samostalno i uspješno poduzimanje posebnih mjera za potrebe Hrvatske vojske, ali i za civilne strukture i stanovništva. Ove postrojbe interveniraju u slučajevima nuklearno-kemijskih i drugih takozvani akcidenata požara, dopreme vodu u asanaciji, isisavanju, pretakanju opasnih tekućina.
Stiže nam podešalon inženjerije Hrvatske vojske koji vodi satnik Ivan Turkalj. Tu su posebna vozila, vojnici naoružani i opremljeni našom opremom i odorama zaštitnog, utovarivači, kopači, teretna vozila i na kraju 2 remorkera. Dakle, inženjerija koja se istakla u Domovinskom ratu, stekla ogromna vojna, borbena i ratna iskustva. Evo, svečanoj tribini približava se podešalon protuzrakoplovne obrane koji vodi bojnik Ivan Tomić. To je mobilno operativno središte, radar, to su sredstva za radarsko motrenje zračnog prostora i javljanje o situaciji u zračnom prostoru. Zatim su tu laki topnički sustavi koji čine suvremeni, samovozni i vučni protuzrakoplovni topovi kalibra 20/3 te modificirani protuzrakoplovni topovi kalibra 40 mm. I laki prijenosni raketni sustavi čija su okosnica raketni sustav Igla. Svečanoj tribini koju upravo napušta podešalon protuzračne obrane približava se raketni podešalon velikoga dometa koji izaziva razumljivu pozornost. Na čelu su iza zapovjednog vozila samovozno raketno oružje sustava PZO Strela 10 KRO domaće proizvodnje za zaštitu od napada iz zraka, zaštićenje vitalnih objekata baza, aerodroma, luka. I evo nam 6 helikoptera Mi-24 koji predstavljaju protuoklopni divizijun. Upravo pokraj tribine prolaze rakete SA-6 modificirana i raketni sustav S-300. Odmah dolazi sljedeći podešalon, to je podešalon cijevnog topništva za potporu, na čelu je brigadir Stjepan Gašljević. Tu je 8 teretnih vozila, 2 haubice 122 mm D-30, domaća proizvodnja, dometa 17,4, zatim 2 topa 130 mm M63, domet 27,5 km. I onda 2 haubice 155 mm L-33, dometa 24 km, čiji su projektili teški 91 kg. Dakle, nadletila nas je protuoklopna zrakoplovna bojma. I na kraju su prošle haubice 203 mm. Evo, upravo jaru nadlijeću 3 helikoptera Mi-8, helikopteri logistike. Nailazi raketni podešalon Zemlja za potporu koji vodi pukovnik Predrag Marketić. Tu su samovozni višečijevni raketni lanseri Grad, Vulkan, Tajfun, Grom i raketa Zemlja. Nailazi oklopna zrakoplovna bojna. To je bilo 12 MiG-ova 21 sa brigadirom Zdenkom Raduljom, a pred nama je podešalon za protuoklopnu borbu koji vodi satnik Mario Nać.
prošla su dva teretna vozila, topovi 100 mm T12, to je protuoklopni poluautomatski top. Zatim protuoklopno lako vozilo naoružano maljutkama, nekoliko tipova, namijenjenih borbi protiv tenkova, oklopa, bunkera, do udaljenosti od 3000 metara, lansiranjem i vođenjem raketa DM-14M maljutka. Tu je već i podešalon Hrvatske ratne mornarice, koji vodi kapetan fregate Vinko Barbarić. Na samom čelu grupa je raketni sustav MOL, koji spada u grupu najmodernijih protubrodskih sustava u svijetu naše proizvodnje. Tu su rakete RBS-15 dometa 80 km, čiji samo jedan plotun sa naših raketnih topovnjača nadmašuje višestruko sve čime raspolaže Jugomornarica u Boki. Tu su dva MK-44 torpeda, zatim ronilica R2, slijede vozila sa sidrenim minama i dva čamca Zodiak domaće proizvodnje sa pomorskim diverzantima. Predsjednika Republike i vrhovnika sa svim dužnosnicima pozdravlja upravo podešalon logistike na čelu sa pukovnikom Draženom Jakovcem. Tu su dva terenska vozila saniteta, dva kombi vozila također saniteta, jedna, kako popularno kažemo, labudica i na kraju vozila sa autonomnom pokretnom kuhinjom. Završnicu motomehaniziranog podešalona predstavlja motomehaniziranog ešalona, dakle motomehaniziranog postroja, predstavlja oklopni podešalon na čelu s pukovnikom Ivanom Mihalinom. U kojem ćemo uz ostala borbena vozila vidjeti jedan tank T-55, nosače tenkova, tri labudice i ono što najviše zanima i nas ovdje i vas uz vaše male ekrane, tenkove M84 domaće proizvodnje koji su sudjelovali u svim bitkama tijekom Domovinskog rata. Istodobno sa prolaskom oklopnog podešalona dva transportna aviona An-2 nadletili su u Jarunsko jezero, iz njih su iskočili padobranci. Jedan od njih, bojnik prvog Hrvatskog gardijskog zbora Zdravko Babić, nosi hrvatsku državnu zastavu. Dakle, oklop Hrvatske vojske, najubojitiji, sa cijevima okrenutim i spuštenim na pozdrav, prolazi pokraj svečane tribine. Kao što vidite, rekao sam, stižu nam i padobranci.
vojnik Zdravko Babić sa državnom zastavom spustio se ravno ispred svečane lože. Vojnik je kao i sve ono što smo vidjeli proslavio i ovaj puta i ovim izvrsnim skokom i doskokom prvi hrvatski gardijski zbor, za koga strani stručnjaci drže da je u budućnosti poseban korpus za hitne intervencije u hrvatskim oružanim snagama. Tri godine rasta oružanih snaga Republike Hrvatske. Od onih prvih samokresa, nešto spašenog, a onda oružja koje je agresoru otela razoružana Hrvatska, pa do bljeska i sofisticiranih raketnih sustava, mnogih domaće proizvodnje, koje je za svoju obranu stvorila Hrvatska, prije svega odvraćajući protivnika i neprijatelja, želeći, ponašajući se i boreći se otvoreno pred Europom i pred svijetom za mir.